Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tomis Bedekovićine. Evo, stigli su nam božićni nastavnjaci. Božićni nastavnjaci nam dolaze u tri veličine. Znači imamo ovu manju veličinu, budu okrugli, kvadratni i ovalni. U istim tim oblicima su ova srednja veličina. Znači oni su, mislim da 90 sa 30, tako nekakva, duguljasti su uglavnom. Jel? I klasični kvadratni, 90 puta 90 cm. Nastavnjaci su dostupni u svakojakim kombinacijama, znači klasično crveno-bijela, jel? Toga uvijek ima. Bude još i ova siva, bude još i plava i zna biti još i zelena kombinacija. Uglavnom sve su nekakve zgodne, prigodne, božićne ovoga kombinacije boja i motiva. Dostupno je u trgovini Tomi u Bedekovićini i trgovini Tomi u Donjoj Stubici. Vidimo se, pozdrav!